You got a light? Got a smoke? Jedan šarmer, drugi namćor. Došli su u New York u nameri da se obogate prodavajući božićne jelke. Da li će i kako uspeti da dođu do željenog cilja? Film Sve je super. Sreda 22:40, prvi program RTV-a. $20? No. $15. $15? These $200 three. What?